Bog svima, dragi svi, dobrodošli u Irena Skro Cafe. Vrijeme je za video broj 3, akuzativ. U ovom videu ćemo također koristiti 3 iste imenice kao i za genitiv i za nominativ. Dakle, televizija za ženski rod, ogledalo za srednji rod i mobitel za muški rod, ali ćemo dodati također i prijatelj za muški rod, jer za akuzativ je razlika ako govorimo o stvarima i ako govorimo o živim bićima. Idemo vidjeti ta 3, odnosno 4 primjera. Kupujem novi mobitel. Množina, kupujem nove mobitele. Prijatelj, imam novog prijatelja, imam nove prijatelje. Ženski rod, kupujem novu televiziju. Množina, kupujem nove televizije. Srednji rod, kupujem novo ogledalo. I množina, kupujem nova ogledala. Ok, dragi svi, vježbe i objašnjenja su dostupni na mom Patreon profilu. Ako želite vježbati više, pridružite se našoj zajednici i učite s nama tamo. Lajkajte, šerajte ovaj video i hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao, čao!